mogu komentirati 8. mart i to na način da kažem da nam ne trebaju čestitke koje smo se jutro slušali, ne trebaju nam ni ruže ni cvijeće koje su nam isto neki pokušali dati. A potrebno nam je da dalje nastavimo borbu. Vidimo da ova vlada s Andrejom Plenkovićem na čelu u zadnjih 7 godina nije učinila ništa da bi popravila prava žena, da pače ona su u nekim područjima dodatno deteriorirala. Mi imamo trenutno izrazito neravnopravnu poziciju žena na tržištu rada, prekarni poslovi su uglavnom ženski, imamo otežen pristup reprodukcijskim pravima u Hrvatskoj, žene nemaju niti, većina žena u Hrvatskoj ne može doći ni do primarnog ginekologa, a kamoli do prava poput prava na prekid trudnoće u zemlji u kojoj se 60% ginekologa poziva na priziv savjesti. Mi i dalje imamo dvoznamenkasti broj femicida svake godine, nemamo dovoljno sklonište za žene, a i u samom Saboru o vladi da ne govorimo i u drugim aspektima javnog života žene su izrazito podzastupljene. U tom smislu borba se mora nastaviti, osobito ako posmatramo to iz aspekta da se uz to kako se vlada i HDZ postavljaju prema ženama u ovom društvu, u posljednje vrijeme sve glasnije čuju glasovi onih koji bi dodatno i još radikalnije zapravo gazili po ljudskim pravima, po pravima LGBTIQ osoba i po pravima žena. Vidimo ih po našim trgovima kada kleče, vidimo ih kada mole ispred naših bolnica, vidimo ih na društvenim mrežama kada pozivaju na prokazivanje i nasilje, a vidimo ih kome i u Saboru, gdje isto sole pamet ženama od toga kako se oblače i daju izjave kada im se posklizne kada i u kojim okolnostima bi žene eventualno možda mogle imati pravo na prekid trudnoće. Po nekim našim parlamentarnim zastupnicima ne bi mogle ni u slučaju silom. Dakle, i takvi glasovi su sve glasni, što nam zapravo samo govori da ova borba ne da nije gotova, nego i dalje traje. Mi u Zagrebu se izrazito trudimo mijenjati stvari, dakle, podsjetit ću da od 10. mjeseca prošle godine Sveti Duh nakon 7-8 godina ponovno ima dostupan prekid trudnoće i to medikalni dostup za žene. Imamo centar za zdravlje mlade, gdje mlade djeluju kako omogućujemo i ginekološke preglede besplatne, i cijepljenje protiv HPV-a, i testiranje na spolne bolesti. Dodatno financiramo skloništa za žene, bavimo se agencijskim radom, znamo da prekarni poslovi, ponavljam, najčešće padaju na ženska leđa i nastavit ćemo u tom smjeru i dalje. I pozivam sve da se danas pridruže u svojim gradovima, noćnim marševima, u Zagrebu kreće u 6 na večer sa zagaženom bolešću.